Nisam bio ni prije s njima, dakle nisam bio ni prije, ako se sjećate i u prošlom mandatu su me već sigurno 10 puta su me pokušavali prozvati kao nekoga ko se prodaje i nazvati nekakvim pogrdnim imenima. Ali ono što je činjenica, da sam ja, da se moj status nije promijenio, da sam na istom mjestu, a s druge strane ponovit ću da nije se ni promijenio moj svjetonazor ni moje politike. Ja sam političar jasnih svjetonazora, jasnih ideja i od toga neću odstupiti niti milimetra. Treba li po vama ovoj vladi rekonstrukcije? Može li dalje s ovakvim upitnicima, recimo to tako?